Dan Europe obilježava se 9. svibnja u znak sjećanja na Schumanovu deklaraciju iz 1950. godine, kojom su postavljeni temelji današnje Europske unije i ideje europskog zajedništva. Riječ je o danu koji simbolizira mir, solidarnost i suradnju među državama Europe. No koliko studenti zapravo znaju o ovom važnom datumu i njegovu značenju? Znate li kada se slavi Dan Europe? Pa za Dan Europe, za točan datum nisam sigurna. Znam da je nekad u 5. mjesecu, možda 12.5., ali ne znam. 9.5. Slavi se, znam da je u 5. mjesecu sada, ali nisam 100% baš siguran kad je to točan datum. Ja mislim da je to 9.5. Tada je mojim sestrama rođena, tako da sretna rođendan. 9.5. Znate li koja je himna Europske unije? Oda radosti. Oda radosti. Koju je skladao? To ne znam. Himna Europske unije je Oda radosti od Beethovena i znam da je to prva njegova skladba koja ima zbor u sebi. Himna Europe je Oda radosti. Oda radosti. A koju je skladao? A Beethoven? A znate li kako izgleda zastava Europske unije? Zastava Europske unije je plava i zvijezde koje idu u krug i njih 12. Plavo sa ovim žutim zvijezdicama. Koliko je žutih zvijezdica? 12. To je zastava je plava sa 26 žutih zvijezda. Pa plava sa puno zvijezdica. Znate li koliko je zvijezdica na zastavi? A to ne bi znala. Plava zastava ima puno zvijezdica. Žute boje, ja mislim. Znate koliko je zvijezdica? Pa valjda isto onda 12. Različiti odgovori pokazali su da je tema Europe među studentima itekako prisutna, a Dan Europe ostaje prilika za podsjetnik na vrijednosti koje povezuju građane Europske unije.